S ciljem poboljšanja uvjeta života lokalnog stanovništva i ovim kriznim vremenima realiziran je još jedan projekt u kojem će uživati najmlađi stanovnici općine Križ. Riječ je o dječjem igralištu smještenom u samom centru općine. Nakon 2017. odnosno 2019. i igrališta u Gornjem Prnjarovcu i naselju Novoselec dobili smo još jedno prekrasno novo dječje igralište, dakle ovo u samom strogom centru Križa, točnije u parku kod crkve. Vrijednost projekta nekih 112.000 kuna, od čega je dakle INA Industrija nafte d.d. sufinancirala ovaj projekat za 51.000 kuna. U svakom slučaju je dugogodišnja već tradicija da INA kao partner ulaže u lokalnu zajednicu kroz ovakve projekte koji su od značaja za stanovništvo općine Križ, tako da im se zahvaljujemo i ovim putem. Izgradnjom novog dječjeg igrališta u Križu oplemenjen je cjelokupni prostor parka, a sve s ciljem stvaranja boljih životnih uvjeta koji će djeci uljepšati djetinjstvo i pridonijeti opstanku mladih obitelji u općini Križ. Ovdje je dakle u parku prostor ili kvadratura koja je dugi niz godina zapravo stajala na neki način neiskorištena. Mi smo odlučili se dakle da bi jedno ovako primjereno dječje igralište bilo odlično na ovakvoj lokaciji, prije svega zato što ovdje pogotovo onim ljetnim toplim danima obitava puno i djece i roditeljima, dakle što znači da nam je bila idealna situacija da na jednoj ovakvoj kvadraturi dakle smjestimo jedno ovako dječje igralište. Dječje igralište inače po svim standardima, certifikatima i normama koje može biti, prije svega to aludira na sigurnost djece. Upravo u cilju stvaranja boljih uvjeta za odrastanje i razvoj djece s cijelog područja Križa nastavlja se izgradnja dječjih igrališta, a sljedeće na redu je dječje igralište u Rečici Kriškoj vrijedno oko 60.000 kuna, čija bi izgradnja trebala biti privedena kraju vrlo brzo.